Hrvatska radio televizija. Hrvatski radio, prvi program. Osamnaest sati. Hrvatski radio. Prvi program. Vijesti. 11-godišnji dječak umro je noćas u Zagrebačkoj klinici za infektivne bolesti od posljedica COVID-19. Riječ je o najmlađoj žrtvi koronavirusa u Hrvatskoj, koja se najprije liječila u klinici za dječje bolesti. Nakon što je obaviješteno slučaju, ministar zdravstva Vili Beroš rekao je da je dječak najvjerojatnije umro od multisistemskog inflamatornog sindroma. Odnosno multisistemske upalne reakcije koja je opisana u dječjoj dobi, dakle prema literaturi u dobi od 2 do 15 godina moguće ovako zbivanje. I to zbivanje je uzrokovano i trigerirano je samom infekcijom, međutim dolazi do jednog prekomjernog upalnog odgovora u organizmu koji zahvaća krvne žile i na taj način može zahvatiti i više organa, i srce, i pluća, i bubrege, i nažalost nerijetko završava najtežim ishodom. Ministar Beroš izjavu je dao nakon sastanka članova vlade s epidemiolozima, na kojem je razmotreno što dalje s postojećim ograničenjima. Rekao je da je epidemiološko stanje iznimno zadovoljavajuće, što dopušta da se razmišlja i o nekoj relaksaciji, iako većina europskih zemalja planira dodatno zatvaranje. Hoće li biti ublažavanja mjera, znaće se potkraj idućeg tjedna. Mi možemo sada planirati nešto, međutim ako za 3 ili 4 dana iskoristi neka nova okolnost u smislu, na primjer, pojave nove varijante virusa u Republici Hrvatskoj, sve pada u vodu. A trenutačno bilježimo 352 slučaja zaraze. Na bolničkom je liječenju oko 1470 pacijenata, a 28 je ljudi umrlo. Testirano je nešto više od 4300 osoba. U Srbiji je potvrđen britanski zarazniji soj koronavirusa. Donijela ga je iz Londona putnica koja je bila negativna na PCR testu i sada se lociraju svi njezini kontakti kako bi ih se izoliralo. Vijesti. Slabi potresi kojih je i danas bilo na Banovini stvorili su dodatne probleme s obzirom na već postojeća velika oštećenja. Ljudi su iscrpljeni i u strahu, osobito oni koji još čekaju privremeni smještaj, što je prioritet svih službi. Jedno od kontejnerskih naselja koje se planira graditi je i ono u Petrinji, o kojem gradonačelnik Darinko Dumbović kaže. Pa u sadnjištvu imamo sve one moguće, možemo reći, predispozicije gledajući na komunalnu infrastrukturu da možemo spojiti još jedno malo kontejnersko naselje koje u samom sadržaju ima i treba imati zbrinjavanje ljudi da imaju, evo, osnovno ono što je topal dom, a međutim ono što paralelno treba vidjeti što možemo napraviti za izuzetno puno poduzetnika, a poduzetnika mi se javilo preko 70-80 bez starta i bez geomehaničkog istraživanja. Meni je nekako bolje da 3-4-5 dana kasnimo. U nekim selima uza sve probleme pojavila su se i klizišta te vrtače. Do sad ih je 50-ak, a upravo zbog njih treba će provjeriti gdje graditi i obnavljati kuće, rekao je Davorin Oršanić iz Ministarstva graditeljstva. To konkretno znači da ćemo morati, to jest u procesu, dakle preklop sa postojećim prostornim planovima, da vidimo gdje su građevinska područja koja su možda sada na ovaj način ugrožena, možda postoje i dijelovi naselja ili pojedine zgrade ili cijela naselja koja se nalaze na takvom tlu, možda ćemo tu morati imati jedan veliki zahvat da zapravo razmjestimo te stanovnike koje možda sad u ovom trenutku i nemaju nekih bitnih oštećenja na svojim zgradama. Stradalom stanovništvu i dalje nastoje pomoći volonteri, baš kao što su to činili od prvog dana razornog potresa. No sada ih je ipak znatno manje, rekao nam je jedan Zagrepčanin. Pomažemo malim ljudima da svoj život vrate na noge. Dobili smo jako puno donacija od dobrih ljudi i poduzeća. Pripremamo tople obroke i radimo što možemo od građevinskih radova ovih privremenih dok se sustav ne uključi u njihovu obnovu. I vremenska prognoza za sutra. Promjenjivo, na Jadranu mjestimice kiša, osobito na jugu, a na sjevernom dijelu i susnježica. U unutrašnjosti povremeno susnježica i snijeg. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i sjeveroistočni. Uz obali ujutro još ponegdje umjerena bura. Prije podne uglavnom umjeren i jak jugozapadnjak, jugo i oštro. Poslije podne u okretanju na sjeverozapadnjak i buru, koja će pod nove levita imati olujne udare. Temperatura od 0 do 4, duž obale od 6 do 13 stupnjeva.
Čuli ste vijesti. Tonska realizacija Kristijan Jakšić, čitao Ivan Grubišić, uredila Bosiljka Bućan.